Dopustite nam, cijenjeni gledatelji našeg online TV programa, u ovom prilogu predstaviti vam osobu koja stoji s druge strane video snimanja, a uopće i editiranja, sinhronizacije, često puta i prijevoda te scenarija, kao i drugih poslova oko režije svih naših materijala, ne samo u doba COVID-19, nego i niza godina koje nas vode nekoliko desetljeća unazad s prvim audio snimanjima subotnjih propovjedi. Preskroman je Mladen Kukolja da bismo iz njega, pod navodnicima, izvukli ono što bi opisalo aktivnost koja crkvi St. Albans, pa i šire, donosi niz medijskih blagoslova. Zato smo se odlučili za mozaik slika, zvukova, te nekoliko njegovih osvrta na razdoblje koje jednoj lokalnoj crkvi u dijaspori donijelo vrijednosti raznih amaterskih uradaka koji su često poluprofesionalni, a većina njih i gotovo 100% odrađeni, rekli bismo televizijski, bez grešaka ili mogućih prigovora na sliku, ton pa i engleski prijevod koji se često pokriva kad je u pitanju hrvatski etnički program. Gotovo 40 godina djeluje Hrvatska adventistička crkva St. Albans u zapadnom predgrađu Melbourna, a Mladen Kukolja u njoj aktivno djeluje već skoro 30 godina. Da nije bilo korona krize početkom 2020. godine, možda se njegov medijski rad ne bi dovoljno iskazao prema talentima i znanju koje je stekao. No, prekid crkvenih bogoslužja pod strogim 4. stupnjem restrikcije u Viktoriji, a ponajviše u Melbourneu, koji je skoro 120 dana zatvoren, zaključan grad, s limitiranim kretanjem do 5 km, a bez mogućnosti da se vjernici uopće susreću ili okupljaju, bio je poziv Mladenu i skupini suradnika za preoblikovanje TV programa. Tako je izvršni odbor crkve St. Albans povjerio koordinaciju online programa Sanji i Marku Levatiću, inače rođacima Šogorici i Šogoru. Svaki od njih ponaosob usko surađuje s Mladenom u pripremi subotnjeg dvosatnog TV programa, a jedan vikend o tome brine Sanja, dok drugi Marko. Mladen na svoj način pak s njima koordinira jer se brine i za režiju i tehničko snimanje, kao i za mnoge stavke, slike i tona. Ove posebne okolnosti su nas razdvojile i jedva čekam kada ćemo opet moći svi biti zajedno. Naš prvi upit za ono što se događa iza kamere jeste: Mladene, pa koliko sve to uzme vremena i kad stigneš pored svog punog radnog vremena IT menadžera u Gilson Collegeu, kad sve to odraditi? Vidim, krećeš odmah sa najtežim pitanjem i najopasnijim pitanjem, mogli bi reći. I možda bi osoba koja je bila najviše kvalificirana odgovoriti na jedno takvo pitanje bi bila moja supruga Đurđica. Ali bolje da je sad ne miješamo u to. Koliko vremena se potroši? Pa mogli bi reći dani i noći, ali prestali smo brojati. Jer toliko vremena se troši da kada bih u stvari brojao i sate, i dane, i noći, možda bi se i sam uplašio malo koliko je vremena otišlo na pripremu jednog programa. Priprema programa u stvari počinje, znate kada? Odmah u subotu poslijepodne, već nakon ručka. Pa onda nedjelju i svaki dan pomalo nakon posla. Posebno sjećam se vremena kada se pojavila ta korona i kada odjednom taj prijenos postao glavni program naše crkve. Tih prvih par tjedana je najviše uzelo dok se nismo organizirali malo bolje. To je praktički bilo cijeli tjedan, i po danu, i navečer, i neprospane noći. I sjećam se da je tih prvi i drugi program, čak je bilo u subotu ujutro do 1-2 sam završavao kako bi na vrijeme bilo gotovo da bi ujutro u 10 sati program bio spreman. Možda bi bilo dobro spomenuti konkretno koliko vremena uzima prijevod. Primijetili se da se trudimo koliko god moguće kod raznih blokova, bez obzira da li je riječ o propovedima ili kraćim blokovima, trudimo se ponuditi prijevod tiflovan. I pitali su me više njih koliko vremena je potrebno za jednu propoved, recimo, da bi se prevela. Pa recimo uzimo za primjer kraću propoved pola sata. Da bi tu propoved preveli i znači do kraja obradili i spremili da prijevod može
doći u obliku titulovanog prijevoda na dnu, potrebno, mogao bih reći, oko 4 sata. Sjećam se sada kad već govorimo o prijevodu jednog lapsusa koji se desio, nažalost, 2 puta. Desio se sa istom osobom. Jer kako bi olakšali i ubrzali program, prijevod smo malo podijelili. I posebice sad mislim na Sue Andrić. Ona se ponudila da prevede 2 programa. Uložila je trud za prijevod. Ja sam uložio vrijeme da taj prijevod stavim na video. I što se desilo u subotu? Došao na vrijeme prilog koji je trebao biti preveden. Ja sam ga pustio i zabunom je otišao video file koji nema prijevod na sebi. I nekako prvi puta sam se lako mogao opravdati. Ali onda se desilo to drugi puta, nažalost opet sa Sue. Otišao je krivi file, ona je bez prijevoda. A četvrtu ćemo se malo više zadržati. And we will focus on the fourth one today. I evo, kao što sam najavio, došli smo do 24. poglavlja. Gledatelji koji ne poznaju izbliza aktivnosti crkve St. Albans sigurno bi rado saznali kako se program priprema, popunjava, snima, prenosi, emitira. Kaži nam, Mladene. U samom početku, kada su nam crkve bile zatvorene zbog COVID-a, to je bilo negdje krajem 3. odnosno početkom 4. travnja mjeseca, došli smo do zaključka, shvatili smo da će biti najbolje ako još izaberemo 2 koordinatora koji će pomagati da uspješno smo u stanju pripremiti program za svaku subotu. Tako Sanja Levatić i Marko Levatić, šogor i šogorica, preuzeli su tu službu. Tako svake druge subote oni se izmjenjuju. I kako to radi? Otprilike ovako. Imamo program zajednički koji je vidljiv svima na internetu. Program koji točno navodi koji blog, koji intervjui, tko ima propovjed, u koliko sati, koliko dugačko, znači sve u detalje se navodi kad program počinje po redu do samog kraja kada će završiti. Naši programi sastoje se od raznih blokova. Tako imamo to dakako uobičajeni naš uvod, dobrodošlica, pozdrav. Imamo često puta i intervjue, razgovore. Ono što je zanimljivo u ovoj novo nastaloj situaciji, možemo koristiti bilo kojeg sugovornika bez obzira iz kojeg dijela svijeta. Programi se ili snimaju prije subote, pripreme se, obrade se i onda to puštamo u subotu. Jer htjeli ili ne htjeli, ta nova stvarnost desila se, crkve su nam zatvorene, odjednom ne smijemo doći u crkvu. Ali s ovim programima mi se trudimo koliko god to moguće održavati neku normalu. Htio sam reći COVID normalu, u što volim tu riječ. Ali samo ako jako vjerujemo i ako budemo spremni do njegovog dolaska. Only if we complete faith in Him and patience with Him. A u toj strpljenosti nemojte mrljati i jačajmo jedni drugi. Let's strengthen each other. Tako da se zovemo međusobno. Streaming ili izravno prenošenje crkvenih bogoslužja novija je pojava, a iz crkve St. Albans to je krenulo već podosta dugo u prošlosti. Možda je jedna od prvih zapravo crkava u Melbourneu. Sjećaš li se, Mladene? Točno je, streaming smo počeli prije više od 10 godina. Mislim da je bilo 2007. godine kad smo počeli sa video streamingom. Ali prije nego što malo više kažemo o streamingu, želio bih reći da smo mi sa audio prenosima još i snimanjima počeli negdje oko 2000. godine. I također imali smo eksperimentalne prijenose. Zbog tehničkih problema, zbog internet veza u to doba, zbog veza koje, kako smo mi to zvali, dial-up modemi, preko kojima smo slali prijenose, to su bili skromni koraci. A onda negdje oko 2007. godine počeli su se pojavljivati platforme za streaming. Tako jedna od platformi zvala se Ustream. U isto vrijeme bila je platforma Livestream. Ali u to doba kad sam malo pregledao što nudi Ustream, a što nudi Livestream, u to vrijeme Ustream je bio pogodniji najviše iz financijskih razloga. Usudio bi se reći da smo bili, ako ne prvi među prvima, ali gotovo, koliko se ja sjećam iz tog doba, da nisu bile crkve koje u to doba su radile prijenos. I onda smo tako svake godine napredovali. Taj prvi prijenos, dodao bih, bio isto skroman.
znači preko Ustream platforme, otvorio sam laptop, koristio sam kameru od laptopa, stavio sam je tu u prvi red, laptop i prijenos je krenuo. To je bio naš prvi prijenos. I sjećam se prvog gledatelja, to je bio Ivica Mučić, koji je odgovorio i rekao kako prijenos nije bilo loš. I na Ustreamu mogu reći, bili smo sve do nedavno, do prije jedno 2 mjeseca. Ustream je prešao u nove ruke, IBM. Cijena je počela biti za održavanje skuplja, sve veća. I tako sam odlučio da je vrijeme potražiti novu platformu. I od prije 2 mjeseca počeli smo sa YouTube. Pazite, mi imamo samo danas. Mi nemamo jučer ni sutra. Mi imamo danas i moramo znati da danas ja hoću nešto od Boga ili sa Bogom. Da znam da je On tu i da imat ću iskustva. Mladene, zaključna misao stiže iz tvoje radne sobe. Ureda koji je mali studio, koji je kao mali satelit već poslužio za snimanje i izravno emitiranje online TV programa. Pa donesi nam zaključak. Evo nas je u kućnom ambijentu u kojem smo također snimali programe, a isto tako izravno emitirali u tjednima kada je to bilo zabranjeno iz crkvenog prostora. Ponajviše posla obavljam ovdje u mom uredu gdje uz pomoć programa za editiranje sklapam i montiram svaki prilog. Nadamo se kako će već od sutra biti novih najava o mogućem povratku u crkvu, iako tek za manji, ograničeni dio vjernika, ali tako bismo ponovno izravno prenosili subotnji program iz crkve St. Albans. I ovim putem zahvaljujem se svima koji surađuju u pripremi online TV programa, a želja nam je da se priključe oni koji možda do sada nisu bili s nama. Posebno zahvalnost želim izraziti Sanji i Marku na njihovom predanom radu oko pripreme programa. I na kraju hvala i svima vama koji nas gledate i podupirete. Bez vas sav ovaj trud bio bi uzaludan. Budite i dalje uz nas, javljajte nam se, rado ćemo emitirati vaše pozdrave i videoklipove. A neka Bog blagoslovi svaki napor da medijskim radom radosna vijest putuje eterom, slikom i dopre do onih koji nas ne mogu posjetiti. Razdoblje najdužeg lockdowna u svijetu, nadamo se, uskoro prolazi. Svi mi koji živimo u Melbourneu teško smo se nosili s 4. strogim stupnjem restrikcija, te sutrašnja očekivanja i najave otvaranja 5 milijunskog grada otvorit će mogućnost povratka u crkve. Ne očekujemo potpuni povratak vjernika u punom broju, ali i ograničeni broj otvara mogućnost održavanja bogoslužja i ponovno izravne online TV prijenose istih. Evanđelje je stoljećima putovalo sporim koracima, ali u naše vrijeme ono je dobilo nevjerovatno ubrzanje. Pa neka se tome pridodaje i naš mali doprinos televizijskim programima. Još je jedan oblik dobio interesne skupine, a predvode ga pastor Manuel Tikulin i njegova supruga Saška. Oni putem Zoom aplikacije povezuju ljude kroz duhovna proučavanja i zdravstvene i društvene tematike. Hi Melbourne, are you aware that next week is a World Mental Health Week? Well, this year's topic is strengthening our community. And this is the reason why we in West Community Care would like to support you, to help you and to take care of you. And we would like to invite you to be part of our interactive, practical and fun workshops. And our presenter will be... Hello, my name is Livia Godina and I come from Croatia. Lived many years in the UK and a few weeks ago retired. Don't want to even admit that. And now I am living in beautiful Istria, beautiful part of Croatia. Tako crkva St. Albans medijskim putem pokriva nekoliko stotina gledatelja, od kojih su većina iz Australije, ali na Mladenovom računalu prepoznaju se povezivanjem i s Hrvatskom, te nekim zemljama Europe kao i sa Sjedinjenim Američkim Državama. Na starom sustavu streaminga za 10 godina prošlih bilo je preko 30.000 povezivanja gledatelja, izravnih prenosa i odloženog pregledanja.
koliko jedna mala etnička crkva u iseljeništvu može donijeti duhovne i društvene blagoslove koje ne ograničavaju niti vrijeme niti prostor. Puno hvala Mladenu i suradnicima, a iznad svega Gospodu kojem služe, te stoga na kraju pozivamo i prizivamo njegove blagoslove za sve nas. Tako nešto. Ali ne snimaš? A. Znaš u čemu je sad štos? S tim znam da ne moram paziti šta govorim, sad bi mogao pričat 3 dana. Ime koje volimo. Aha. Oni to rade, mi ćemo držati. Ali znaš, kak ti je to sad, bar i mi nekoga vidimo ovako u slici, ali kad staneš pred praznu crkvu, tak se osjećaš jadno, glupo, ne možeš progovoriti ono. Every hour I need you. Sorry, šta? Fulala sam, kaj se može? Nemoj stalno gledati u noć. Da živim ja, on ne bi umro je. Ja ću pas tu nesvjesno. Nikola, nije baš dobro. Sad si zeznu. Ne mre on prekinuti isti čas. Kako je bilo sad ovo, jesi sve razumjela? Jesi volila? Ovo što su sad pričali malo? Pa nisam ništa se razumjela. I zakaj?